10. Ove vojne kanistere možete naći u Servis Robert u Virovitici.
Za par minuta dolaze autoelektričari koji će vratiti svu elektroniku na njeno mjesto. Može? Da. Može? Može? Malo, pa malo previše se nasipao. Čekaj. Gasi, aparat! Gasi se! Gasi ovo vani. Aha, super, čekam. Još jedno. Isus. Od prvobitnog oduška za zrak kako bi dobivao sam rezervoar zrak te normalno funkcionirao protok goriva, napravili smo povrat za gorivo koje je višak u karburatoru, stoga moramo napraviti novi odušak za zrak.
Nismo smjeli variti budući da je unutra gorivo, a nije mi se iskreno dao sad to izlijevati i stavljati vodu sam da se povari. Ovo je najbolje moguće rješenje koje mi je palo na pamet i to je to. Sad sam rezervoar može funkcionirati kako spada, a mi idemo na drugi segment ovog vozila. Ljudi moji, nakon mjesec dana mukotrpnog rada i čak 2 instalacije iz 2 Opela smo počupali da sjedinimo ovaj motor, uspiju paliti naravno uz pomoć ovih ovdje majstora i puno im hvala na tome. Ujedno u ovom videu smo napravili i rezervar i smjestili smo zadnje štopke iza na vozilo. Stoga to je to što se tiče ovog videa. Vi naravno ako vam se sviđa lupite like, share i subscribe, a mi se vidimo u nekom od sljedećih videa. Lijep pozdrav!